Pošto rano idem na posao oko peta, zora je u pet i šest minuta i pomjera se unaprijed, ne mogu nikako da klanjam saba. Da li može ikako se klanja prije zori? Ovo je jedno pitanje i možda noća sveći imamo nekoliko takvih pitanja. Da li se saba namaz može klanjati prije nastupanja namaskog vremena? Ako sigurno znamo kada nastupa namasko vrijeme, po konsenzusu islamskih učenjaka nije dozvoljeno klanjati namaz prije namaskog vremena. Ako smo sigurni, Zašto kažem sigurno? Zato što postoji različite vaktije i tako dalje. Ali ako smo sigurni da je to vrijeme nastanka namaskog vremena, da li možemo klanjati 5 minuta ranije? Ne možemo i takav namaz je neispravan po konsenzusu islamskog učenjaka. Znači, ako znamo da podni nastupa u 12.35, po svim vaktijama u 12.35 nastupa podni, možemo li mi klanjati u 12.25? ne možemo i namaz koji je obavljen prije namaskog vremena nije ispravan po konsenzusu islamski učenjaka. U ovakvim slučajevima mi savjetujemo našu braću i sestre da od kuće krenu pod abdestom, pošto se zna desiti, možda čovjek počinje rati od 7 sati, treba da se vozi i tipo u autu ili vozu ili ne znam nija gdje, znači jednostavno to vrijeme sabaskomu prođe u njegovom putovanju, tada kažemo da osoba treba da kreni pod abdestom u putu da klanja onako kako može, znači da se negdje zaustavi na nekoj stanici da klanja ili ako se vozi autom na nekom proširenju, na nekom parkingu ili kada dođe pred firmu da klanja pred firmom i tako dalje, ali se čovjek treba potruditi da krene od kuće pod abdestom i u međuvremenu kako nastupi sabahsko vrijeme do znači izlaska sunca da nađe ti nekih 5 minuta ako ništa za farze gdje će negdje stati na neku stanicu ili proširenje ili neki parking ili kada dođe u firmu prije nego što znači kada ode možda u neko mjesto gdje će se presvući, da tu, znači u nekom čošku, samo prostri svoju jaknu i tu klanja dva rekiata farza i uz Allahu pomoć oni ispuni ono što se od njega traži.